Uskoro će u Mostaru završiti radovi na pročistaču, a počet će izgradnja tunela i obrnutih sifona. Za grad Mostar ovo je povijesni projekt. Danas je u Mostaru i potpisan ugovor s njemačkim izvođačem radova. Više u prilogu naše Marlene Trlin. Ovaj projekt vrijedan više od 10 milijuna konvertibilnih maraka, obuhvatit će preko 85.000 stanovnika te u konačnici građanima omogućiti kvalitetniji život. Ono što je važno reći da lijevobalni kolektor ispod rijeke Neretve se spaja sa desnoobalnim preko ovoga sifona koji će biti napravljen ispod rijeke Neretve. Znači, ne bi se otpadne vode mogle sa lijeve obale rijeke Neretve dovesti na prečistač otpadnih voda bez ovoga dijela. Isto tako ne bi mogli završiti ni desnoobalni kolektor jer se ta sama građevina spajanja nalazi ispod Avjačarskog mosta dole. Kolektori će biti postavljeni na dionici Lučki most, Narodno pozorište, ispred mosta Musala, te kod takozvanog Avijatičarskog mosta. Radovi koji će uskoro početi izvoditi će se mikrotuneliranjem. Sama tehnologija mikrotuneliranja se radi sa specijalnim mašinama. Kompanija Ludwig Pfeiffer je vlasnik tih mašina i te mašine će doći u Mostar. Sama tehnologija izvođenja mašine, izvođenja toga posla će raditi normalno strani kadar, strani obučeni kadar, ali postoji i u našem ugovoru neke donice koje su, da kažem, otvoreni iskop, postoje te šahte koje su dosta zahtevne, koje ćemo normalno angažovati domaće firme, domaće materijale i sve što možemo da nađemo na prostorima. Radovi bi na kolektorima trebali trajati 228 dana. Ovakva tehnologija do sada u ovom obimu nije korištena u Bosni i Hercegovini. Inače, mikrotuneliranje je, da kažem, u nekim evropskim gradovima kao što je Pariz, jedna normalna tehnologija gdje se baš na taj način čuva infrastruktura i sve ono što je izgrađeno, znači nema nekog pretjeranog iskopa, ali opet ponavljam, kao što je gospodin gradonačelnik rekao, moraju da postoje ulazne, moraju da postoje izlazne šahte, to jest gdje će mašina da uđe i gdje će mašina da izađe. Tako da i sa strane izvođača molim stanovništvo da bude malo uviđajno u toku izvođenja. Iznos od 10 milijuna konvertibilnih maraka prikupio se kreditima Europske investicijske banke te grant sredstvima švedske vlade, Federalnog fonda za zaštitu okoliša, kao i iz proračuna grada Mostara. U studiju pozdravljam gradonačelnika Mostara, Ljubu Bešlića. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i lijep pozdrav svim gledateljima. Odmah na početku, znači li ovi novi radovi još veći prometni kolaps u gradu? Pa sigurno u određenim segmentima da, međutim mi nastavimo da završimo ove dionice koje smo već započeli što je moguće prije i da prometnice, bar određene dijelove, pustimo u nekakav normalniji tijek i nadam se da ćemo dosta toga uraditi u naredna 3 mjeseca. Da malo pojasnimo, dakle praktično ćete kopati ispod rijeke Neretve. Dakle, da. Ono što je tu malo problematično je stara gradska jezgra. Kako to mislite riješiti? Pa mislim da ova tehnološka revolucija koja je danas zahvatila cijeli svijet našla je rješenja i za ovo. Tako da mi smo dobili izvođača koji uistinu ima dugu tradiciju mikrotuneliranjem. I prvi put u Bosni i Hercegovini, kao što čujete, to je u Mostaru. Nešto da se radi na takav način i vrlo je važno reći da mostarska stara gradska jezgra koja je spomenička baština bit će zaštićena i mi ćemo riješiti pitanje kolektora na jedan adekvatan način. Istina, nešto skuplja metoda i sigurno da ono što je danas vidljivo iz ugovora da je otišla malo više od naših očekivanja troškova, tako da smo imali probleme i kako prikupiti novac koji nam nedostajao. Koliko više? Pa otprilike neka 3 milijuna maraka je ispala veća od plana. Ove 3 dionice koje radimo mikrotuneliranjem, ali to je logično jer niko u Bosni i Hercegovini nije imao iskustva, niko nije imao snage da kaže koliko to stvarno vrijedi. Međutim, svjetski natječaj je rekao praktično da je najjeftinija ponuda koju smo mi danas potpisali, da su druge bile skupije po milijun do milijun i pol.
Evo, spomenuli ste prvi put, pa prosto ako smo malo skeptični, ali uvijek kad se kod nas nešto radi, uvijek se pokažu neki nepredviđeni problemi. Dakle, ponavljam, dakle, ipak riječ o staroj gradskoj jezgri. Jeste li napravili sve studije vezano za taj dio? Pa sve studije su napravljene, sva ispitivanja su napravljena i geološka. I mislim da se radi o tvrtki koja ima dugu tradiciju, tako da oni neće sigurno prepustiti to, rekao bi, nekakvom slučaju, nego jednostavno to su ljudi koji su radili po cijelom svijetu i koji će doći voditi ovaj projekat. I zato vjerujem, pogotovo kad znate da je tvrtka iz Njemačke, onda vjerujem da će taj projekat biti istinski na vrijeme vrlo kvalitetno urađen. Izgradnja kolektora pročistača, često napominjete da je to povijesni projekt za grad. Ide li predviđenom dinamikom i spominjali ste isto da vam nedostaju sredstva? Kako to planirate riješiti? Pa evo, kao što sam prije dva mjeseca rekao da nam nedostaju sredstva i za ovaj dio, uspjeli smo da uz pomoć, rekao bih, određenih vlada i Europske komisije dođemo do ovih potrebnih sredstava i zato želim se posebno zahvaliti Švedskoj razvojnoj agenciji SIDI i zahvalit se švedskoj vladi i direktorici koji su smogli snage da nam izađu u susret sa 1,5 milijuna eura, što nije mala stavka, i praktično mi smo uz njihovu pomoć zatvorili financijsku konstrukciju. Da nismo imali njihove pomoći, sigurno mi ne bi danas potpisali ugovor i onda bi još uvijek čekali i tražili ona neophodna sredstva da ovaj projekat nastavi se graditi. Ovo danas što smo potpisali je sigurno od iznimne važnosti, ne samo po veličini ugovora, nego po onome što taj ugovor rješava. Rješava pitanje i lijevoobalnog priključenja na desnoobalni kolektor, ali isto tako spajanje desnoobalnog kolektora, jer na mjestu gdje je sifon, to se pravi jedna građevina koja će spajati i lijevoobalni i dva dijela desnoobalnog, tako da je to spojna točka koja vodi dalje u prečistač otpadnih voda. Osim ovog projekta, spominjali ste još i projekt za ovu godinu, video nadzor škola, tu je zračna luka. Što još imate? Pa mislim da u gradu Mostaru trenutno se radi solidan broj projekata. Evo, ja ću samo neke spomenuti. Koji su onako vidljivi, koji su vrlo važni i koji će građani prepoznati. Rekao bi, mi smo u završnoj fazi, završetak malo mosta na prometnici Vrhavenije, ulica Maršala Tita, preko Sjevernog logora. Malo nam je vrijeme bilo hladno, pa nismo završili radovi. Inače, zbog hladnoće ti radovi se ne mogu trenutno odvijati. Nadam se, za vrlo kratko vrijeme most će biti potpuno završen. Što se tiče trase, dalje nastavljamo i imamo jedan dio novca koji nam nedostaje. Tako da tražimo pomoć više razina vlasti. Vjerujem da ćemo to iznaći i da ćemo uistinu ovu prometnicu završiti. S druge strane, mi sada vršimo pripremne radove za produžetak ulice Hrvatskih branitelja ili bulevara prema aluminijskom kombinatu. Jednu dionicu, nadam se da ćemo iduće godine završiti. Ove godine ćemo završiti eksproprijaciju zemljišta i pripremiti svu projektnu dokumentaciju i sve ono što je neophodno. Zatim rekao bih da, nadam se da do sajma gospodarstva ćemo spojiti avijačarski most preko heliodroma do ulaska u Soko, u stvari do uprave za indirektno oporezivanje. Nadam se da prolazak kamiona kroz naselje Rodoš će biti vrlo skoro prošlost iza nas i vjerujem da će i djeca i roditelji odahnuti kada taj promet se preusmjeri na ovu prometnicu. I vjerujem da će to sve što radimo prepoznat građani. Nadam se da ćemo početi ove godine i da ulicu Blajburških žrtava spojimo sa 4 trake do kraja kako smo planirali. Radi se osnovna škola u Gnjojnicama, radi se puno sitnih projekata koji su od iznimne važnosti, pa ću vam spomenuti samo da radimo kroz energetsku učinkovitost sada u gradu i nekoliko škola. A utopljavanje, kako to vole reći stručnjaci, mi smo kroz projekte sa međunarodnom zajednicom na natječaju kroz IPA fonda došli smo do nekoliko projekata koje radimo u Mostaru, pa projekat HERA o kome ste vi izvijestili gledateljstvo. To je projekat koji je važan za turistički razvoj dijela grada Mostara. To će biti jedan turistički centar sa upitama i svim onim što je potrebno na vrlo lijepoj lokaciji na Buni.
Zatim, rekao bih, spomenuli ste i zračnu luku. Mi smo u zračnoj luci kroz IPA fond došli do opremanja zračne luke bolje i radimo proširenje kapaciteta zračne luke, znači do proširenja upravo. Tako da ima puno tih radova na različitim dijelovima grada. Upravo smo nedavno zatvorili, rekao bih, konstrukciju i završili školu i otvorili u Pologu koju smo krov rekonstruirali i ono sve što je potrebno. I vjerujem da građani prepoznaju da u gradu ima puno dobrih stvari, dobrih pomaka. Pa ću spomenuti dom u Jasenci koji isto tako nadam se da ćemo završiti u ovoj godini. I vjerujem da ćemo u ovoj godini vrlo skoro završiti spajanje napokon kanalizacijskog sustava iz Ilića na Balnovac. Tako da će to biti jedna dobra priča, rekao bih, u cijelom gradu. Evo, nisam vas htjela prekidati. Puno projekata ste najavili. Doista se nadam da ćete ih uspjeti ostvariti, no ono što već se godinama ne uspjeva ostvariti, to je politička situacija u Mostaru koja stagnira iz godine u godinu. Vas ste već nekako proglasili vječnim gradonačelnikom ovoga grada. Što se, dakle, posljednja događanja, posljednji pregovori HDZ-a i SDA nisu ponovno približili stavove, kako je gospodin Izetbegović kazao. Ima li ikakvih novosti i u kojem smjeru bi se mogla ići riješiti ova pitanja Mostara? Pa gledajte, pitanje Mostara je vrlo jednostavno riješiti da se želi, jer presuda Ustavnog suda je takva da praktično traži se jedno rješenje, samo da svačiji grad, glas vrijedi jednako. I ja vjerujem da ima imalo političke volje da bi se to vrlo lako riješilo. S druge strane, ako nema političke volje da se na ovakav način riješi, onda zašto bi Mostar bio izuzetak? Previše je godina prošlo od rata, previše je stvari promijenjeno i vjerujem da grad Mostar treba biti po zakonu isti kao i svi drugi gradovi u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa i u Bosni i Hercegovini. Mislim da danas ne postoji nakon toliko godina. Možda su nekada i postojali razlozi, jer praktično kad se potpisivao Dejtonski sporazum, onda je tamo bio jedan aneks ugovora o povratku svak na svoje. Pa jel mislite da možda se 600 godina čeka da se vrati svak na svoje? Znači, postoji nekakva vremenska dinamika, nekakav vremenski okvir. Vjerujem. Ali, gospodine Bešu, zar se nije moglo do sad naći neki kompromis? Pa ne možete tražiti kompromis na ono što je eksplicite jasno. Znači, mi smo imali jednu situaciju koja je vrlo jasna. Nama su određena pravila postavljena. Ta pravila ne diramo. Radi se samo o jednakosti svačijega glasa. I to sud za ljudska prava u Strasbourgu tretira da je to potreba. Međutim, onda se želi preustroj grada kroz ovu odluku. Znači, nije sud govorio o preustroju grada, nego je govorio o samo jednoj stvari i tu diskriminaciju da se ne vrši kroz izborni ciklus. Zato mediji su, nažalost, nasijali ovoj drugoj priči da se treba nešto sve promijeniti. Nije sud u izričaju svom rekao to tako i zato se zamjena teza najbolje plasira da se ne zna ko je tu u pravu, ko je u krivu. I zato ja kažem, ako nemamo hrabrosti da se dogovorimo, zašto ne uzmemo da je Mostar jednak svim drugim sredinama lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini? Što mislite, je li vrijeme da visoki predstavnik reagira? Pa ja ne mogu govoriti u ime visokog predstavnika. Mislim da je međunarodna zajednica jako upoznata sa ovim, da oni vrlo dobro znaju gdje su problemi, što je problem i tako dalje. Nažalost, Hrvati kao najmalobrojniji narod u Bosni i Hercegovini doživjeli su svoje teške trenutke od Daytona do danas i uz pomoć međunarodne zajednice u dobrom dijelu. Nažalost, to je istina i kad treba nešto Hrvatima pomoć, onda međunarodna zajednica se pojavi da je ona nemoćna i da ona ne može to uraditi. To govori, rekao bi, o nečem drugom, a ne nikako onome što bi trebala biti međunarodna zajednica. Jedan sudac pravde i jedan onaj koji provodi tu pravdu. Pa spomenut ću vam samo i Visoko sudsko tužiteljsko vijeće, imenovanje sudaca u Čitluku koji kaže da je tamo nacionalni popis 91. ili novi, a nije se promijenio ni 91. ni ovaj zadnji, a ne poštuje se odluka. Onda ako vam Visoko sudsko tužiteljsko vijeće, to je jedna institucija koja mora zagovarati pravdu, poštivanje Ustava i zakona, ne poštuje, onda šta možete očekivati u ovoj državi? Puno je problema, ali evo, budući da ste i predsjednik županijskog odbora HDZ-a, uskoro bi trebali biti izbori u Stocu. Kako vi vidite sa ova posljednja događanja oko Stoca? Pa meni je žao što je došlo u Stocu do incidenta, jer to sigurno mnogo me usložnjava situaciju. I posebno mi je nerazumno to da je gospodin Kaplan, koji je bio
nositelj liste i kandidat za načelnika općine Stolac, rekao bi uzeo stvar u svoje ruke, a ne u skladu sa zakonom, nego i protiv zakona i protiv svih nekakvih ljudskih prava i tako dalje. I definitivno u Stolcu je otežana na taj način situacija. Osobno sad ne vidim nikakvih problema za održavanje izbora. Siguran sam u našu pobjedu, kao što sam bio siguran da će HDZ pobijediti i da će Stjepan Bošković biti novi načelnik. To se očekivalo i da je gospodin Kaplan bio u izbornom ciklusu, jer mislim da je njegova nervoza i bila to da je vidio da ne može da ostvari izborni rezultat, pa onda na taj način jednostavno svoju frustraciju izrazio na najgrublji mogući način. Izbori u Stolcu trebali bi biti sredinom ove veljače. I za kraj, možete li nam potvrditi da se nastavljaju razgovori HDZ-a i SDA? Pa mogu vam potvrditi, razgovori HDZ-a i SDA su kontinuirano obavljaju. To što nekada nemamo nikakvih rezultata, ali ne gubimo nadu i pokušavamo sa koalicijskim partnerima doći do dogovora. I to je svakako stvar politike i mi ćemo tu politiku i dalje zastupati. Gospodine Bjelšiću, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu u Dnevniku naše TV. Hvala i vama na pozivu.